Ja bih iduće pozvala predstavnicu Hrvatske udruge banaka, gospođu Martinu Ettlinger, kao i predstavnice komercijalnih banaka koje će se pridružiti, dakle, gospođa Goranka Crnković i gospođa Ivka Međugorac. Dobar dan svima. Ja sam Martina Ettlinger iz Hrvatske udruge banaka. Hrvatska udruga banaka, skraćeno HUB, osnovana je 1999. godine u pravnoj formi gospodarsko interesno udruženje. Ja ću vam samo kratko reći o HUB-u i o odboru našem za korištenje fondova. Nakon toga će nastaviti kolegice iz banaka koje stručno više znaju, znači vezano uz samu operativnost provedbenih natječaja za EU fondove. HUB je dakle osnovan 1999. godine i Hrvatska udruga banaka ima trenutno 19 banaka članica koje pokrivaju oko 97% aktive hrvatskog bankarstva. Mi smo članovi Europske bankovne federacije, recimo između ostalog, a recimo u Hrvatskoj članovi smo kolektivni pridruženi član Hrvatske udruge poslodavaca. Naš odbor za korištenje EU fondova sastavljen je trenutno od 10 banaka, a djeluje od 2010. godine i evo možemo biti jako zadovoljni i ujedno zahvaliti i samom ministarstvu koje smo redovno kontaktirali jer smo i mi kao banke naravno i prije objave ovog natječaja imali određena pitanja. Naš odbor sudjeluje znači za rješavanje svih krovnih pitanja, a vi ćete kao i dalje, inače prema svojim bankama obraćati se u deskovima i tako dalje pojedinačno za odgovore na stručna pitanja i ono što je vezano uz individualne odnose sa vašom bankom. Mi ćemo nastojati znači, pokriti isto također sve ove radionice. Odlučili smo se za što neutralniji pristup, te ćemo nastojati da radionice vode predstavnici po dvoje predstavnika EU deskova, odnosno stručnjaci za ova pitanja iz dvije različite banke za svaku radionicu. Evo, još jednom prilika da zahvalim ministarstvu, također SAF-u, HBOR-u i svim ostalim agencijama, da naravno vama poduzetnicima koji, bez kojih nijedna objava, nijednog natječaja ne bi bila relevantna. Da zahvaljujem i pozivam gospođu Crnković i gospođu Međugorac evo, da nam se dalje obrate za redovna stručna pitanja. Hvala. Dobar dan, moje ime je Goranka Crnković-Trivić, ja radim u Erste banci i predsjedavam ovim odborom unutar kojeg smo napravili ovu koordinaciju oko dokumenata koje izdaju banke. Naravno, radi se o dva paralelna procesa. Jedan proces je izrada vaše projektne dokumentacije, drugi proces je osiguravanje financijske konstrukcije, pa smo ovdje istaknuli što je potrebno da bi i ovaj drugi proces koji je paralelan sa natječajem, pripremom za natječaj, bio uspješan. Znači, ono što iz svih ovih uvjeta koje smo sada čuli od Ministarstva poduzetništva i obrta i SAFO-a je bitno za definiranje financijske konstrukcije, to su ove potvrde koje dokazuju da ćete projekt financirati ili iz vlastitih sredstava ili iz kreditnih sredstava i što ili ćete kombinirati ta dva izvora. Ono što smo mi dobili kao informaciju od ministarstava da ono što je inicijalno naznačeno u prijavi kao izvor financiranja, znači ili kredit ili vlastita sredstva ili kombinacija, da se u fazi sklapanja ugovora o bespovratnim sredstvima više neće moći mijenjati. Znači kako sada do 18.4. naznačite da ćete financirati projekt, tako će to zbog evaluacije projekta morati se i odraditi. Ono što je isto tako bitno je za izvore financiranja da nisu dozvoljene nikakve druge potpore za dotični projekt. Znači, to i druga stvar koja je isto tako bitna je da 25% sredstava moraju biti isključivo iz komercijalnih sredstava, to jest iz sredstava iz izvora koji nisu javni. To u praktičnim terminima znači da HAMAG-ove garancije nisu prihvatljive, a za HBOR-ov kredit ćemo čuti još par detalja kako to izgleda u slučaju njihovog kreditiranja.
Što se same dokumentacije tiče, vidjeli ste što se sve traži za prijavu na natječaj. Naravno, kao poduzetnicima vam neće biti iznenađujuće da je to dokumentacija koju traže i banke. Ta dokumentacija je nama jednako tako interesantna. Neke stvari koje se inače upisuju u poslovni plan, možda će vas banka tražiti detaljnije, ali u principu ono što prijavljujete na sam natječaj je dokumentacija koja će se evaluirati i u samom kreditnom procesu. Što se tiče odnosa između banke i klijenta, tu je situacija standardna, znači uvjeti financiranja ovise o vašem kreditnom rejtingu i dosadašnjim odnosima sa bankom, a investicija, ono što je bitno naglasiti, da je investicija će se u bankama gledati kao jedinstvena investicija, bez obzira da li se za nju traži samo kredit ili će to biti kombinacija kredita i recimo avansne isplate sredstava u nekoj kasnijoj fazi za koju ćete trebati garanciju za predujam. Ovo su dokumenti koji su naznačeni u natječaju, a koje vam banka u nekom trenutku izdaje, s izuzetkom naravno izjave o financiranju iz vlastitih sredstava sa kojom banka nema ništa, ali recimo podijelili smo to financiranje na financiranje iz vlastitih sredstava i na financiranje iz kredita. Ono što je bitno reći je da u fazi prijave i u fazi prije potpisivanja ugovora tu su različiti dokumenti. Znači, ako idete na financiranje iz vlastitih sredstava, sami potpisujete izjavu, a nakon toga vam banka daje potvrdu o stanju na računu prije potpisivanja ugovora o bespovratnim sredstvima. A ako idete na kreditna sredstva, onda je potrebno osigurati obvezujuće pismo namjere i ugovor o kreditu. Znači, obvezujuće pismo namjere sada, još u fazi prijave, a ugovor o kreditu u kasnijoj fazi, znači negdje tijekom srpnja. Svi drugi dokumenti su istovjetni bez obzira na to da li se radi o financiranju iz vlastitih sredstava ili o kreditiranju banke. To su, znači, podaci o bankovnom računu ili projektnom podračunu, jamstvo za predujam i potvrde o različitim ili izjave banke o različitim plaćanjima. E sad, kad govorimo o obvezujućem pismu namjere, upravo smo čuli da se ono neće trebati dostaviti 21.2. kao što je inicijalno bilo naznačeno, nego da zajedno sa ostalim dokumentima za koje je osigurana odgoda do 18.4. i to obvezujuće pismo namjere će trebati se dostaviti. Važno je znati da za izdavanje obvezujućeg pisma namjere banka zapravo radi cjelokupni kreditni proces. To je isto kao da ste dali zahtjev za obradu kredita. I zbog toga je banci potrebno što prije dostaviti kompletnu dokumentaciju. Cjelokupna situacija se sa ovom odgodom do travnja poprilično pojednostavljuje, tako da ukoliko vam dokumentacija još nije gotova, imamo dovoljno vremena za obraditi kredite i izdati ta obvezujuća pisma namjere. Ono što je također jako bitno za znati je da obvezujuće pismo namjere de facto znači rezervaciju sredstava do potpisivanja ugovora o kreditu. Što znači da će onog trena kad će se ti ugovori potpisivati, znači tijekom srpnja ove godine, taj će proces biti maksimalno olakšan i moći će se ugovori o kreditu vrlo brzo potpisati. Znači, računamo na to da će se ugovori o kreditu moći potpisati između tog krajnjeg datuma 30.6. kad je krajnji datum za izdavanje odluke o financiranju i u roku od 30 dana u kojem je ministarstvo obvezno potpisati ugovor o bespovratnim sredstvima. Sadržaj samog obvezujućeg pisma namjere nije ništa posebno, ono je naveden u prilogu 13 natječajne dokumentacije, ne bih željela sada detaljno ulaziti u tu priču.
Samo da onda dodam još par stvari što se tiče ugovora o kreditu. Već sam navela rokove u kojim će biti potpisivan, samo da još razjasnimo za šta sve taj kredit može biti dostupan. Znači, kredit može financirati cjelokupnu investiciju, može financirati ovih 40 ili 50% ovisno o veličini poduzetnika koji nisu financirani iz samog granta, iz samih bespovratnih sredstava. Može financirati isto tako sve neprihvatljive izdatke na projektu, znači sve ove što ne ulaze u financiranje iz granta, i može osigurati financiranje nekakvom osno, znači do isplate sredstava bespovratnih po grantu. Međutim, tu postoji još jedna mogućnost koju će dalje objasniti kolegica iz druge banke. Dobar dan svima, ja sam Ivka Mežgorac iz Raiffeisen banke, pa ću se ja nadovezati na ovo što je rekla kolegica Goranka vezano, znači, za podršku poslovnih banaka u realizaciji prijava na natječaje za EU fondove. A prije nego što nastavimo, možda samo kratki rezime. Ta podrška koju možete dobiti od banaka, osim, znači, što ona uključuje nekakvo informiranje pa i edukaciju koju banke provode za svoje klijente, se može zapravo podijeliti u tri grupe. Jedan dio se odnosi na transakcijsko poslovanje, drugi dio se odnosi na financiranje, a treći dio se odnosi na neke proizvode banaka tijekom provedbe projekta. Onaj dio koji se odnosi na transakcijsko poslovanje odnosi se, znači, na izdavanje potvrde da na određeni dan imate određeni iznos sredstava na računu koji realizirate vrlo jednostavno, ili ćete se obratiti svojim nadležnom referentu u korporatu ili dijelu za transakcijsko poslovanje u pojedinoj banci i zatražiti izdavanje takve potvrde. Potvrda treba glasiti na onaj iznos koji je definiran u uvjetima natječaja, znači 50% vaših sredstava za financiranje potrebnih u prvih 12 mjeseci provedbe projekta. Najvjerojatnije će se takve potvrde izdavati tijekom srpnja, ali ako se nešto u ovom procesu bude događalo ranije, znači ako odluka o dodjelu bespovratnih sredstava bude donesena prije 30.6., onda će se nešto i ranije događati taj dio. Drugi dio koji se također tiče transakcijskog poslovanja odnosi se na otvaranje računa posebnih namjena u banci. To je račun, znači, takozvane petnestice koji se koristi za posebne namjene. Znači, na taj račun će biti isplaćivana bespovratna sredstva onim poduzetnicima koji ih dobiju. Sa tog računa ćete vi vršiti isplate iz tih bespovratnih sredstava. To je najobičniji transakcijski račun, njegovo otvaranje je prilično jednostavno, a ono omogućuje da i vi, a i kasnije sva kontrolna tijela, mogu relativno lako pratiti što se sa tim bespovratnim sredstvima događalo. Znači, isplata dolazi na taj račun, trošenje bespovratnih sredstava ide sa tog jednog računa. I onaj dio koji je također uvjetima natječaja propisan, znači ako ćete trebati dokumentirati kamatu koju ste dobili temeljem tih bespovratnih sredstava, vrlo jednostavno je zapravo, jer je već su sredstva na izdvojenom računu, znači nisu pomiješana sa vašim sredstvima za redovno poslovanje na koji također ostvarujete nekakvu kamatu. Znači, to je taj dio koji se tiče, recimo, transakcijskog poslovanja, izdavanje potvrde i otvaranje računa posebnih namjena. Onaj dio koji se tiče podrške poslovnih banaka kod provedbe projekta odnosi se na bankovno jamstvo za uredan povrat avansa, znači kod svih onih poduzetnika koji će tražiti i dobiti isplatu avansa iz bespovratnih sredstava do 30%, preduvjet će biti dostava bankovnog jamstva. Mi takvih jamstava imamo i u redovnom poslovanju, ono je malo ono je isto, znači, kao i bilo koje drugo jamstvo za uredan povrat avansa, samo je njegova podloga malo drukčija nego što je to u redovnom poslovanju. Znači, ovdje će podloga biti odluka o odobrenju bespovratnih sredstava, odnosno naknadno ugovor o bespovratnim sredstvima koje ćete potpisati sa ministarstvom. To jamstvo, znači, ako ga budete zatražili i dobili, postaje sastavni dio ugovora. Može se dogoditi da ćete avans zatražiti na početku, znači odmah nakon zaključenja ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava, pa će jamstvo u tom trenutku postati sastavni dio vašeg ugovora o bespovratnim sredstvima, a također se može dogoditi da ga tražite u nekoj kasnijoj fazi provedbe projekta, pa ćete u tom slučaju aneksirati svoj ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava i dodati i jamstvo banke za uredan povrat avansa.
Po svom sadržaju to je znači klasična garancija za vas gdje se banke obvezuju na prvi pisani poziv ministarstva poduzetništva koje će navesti da se poduzetnik, odnosno nalogodavac nije pridržavao svojih ugovornih obveza. Znači banka će izvršiti isplatu prema korisniku garancije iznosa navedenoga u garanciji ne ulazeći u međusobni odnos između ministarstva kao korisnika garancije i poduzetnika kao nalogodavca. U kojem trenutku ćete dobiti to jamstvo, odnosno zatražiti ga od svoje poslovne banke, ovisi o tome u kojem trenutku ćete zatražiti isplatu avansa. Hoće li to biti na početku ili u nekoj kasnijoj fazi provedbe projekta. Kolegica Goranka vam je rekla ono što je bitno vezano za financiranje. Znači, možemo pogledati još kronološki kada bi se što trebalo događati, s obzirom kako ste upoznati da obujam dokumentacija i s obzirom da se tu radi o investicijskim ulaganjima, procjena pojedinog posla, rizika pojedinog posla, ocjena kreditne sposobnosti svakog poduzetnika biti će nešto zahtjevnija u ovom dijelu, dakle dokumentacije nije tako malo, pa apeliramo onda na sve koji se misle obratiti bankama za odobrenje kredita za financiranje njihovih investicija da dokumentaciju pokušaju dostaviti čim prije kako bismo cijeli taj proces ubrzali koliko je moguće i ne čekali 18.4. za dostavu pisma, za izdavanje pisma namjere, odnosno vašu dostavu pisma namjere kompletiranju dokumentacije za prijavu na natječaj. Znači, taj 18.4. jeste nekakav krajnji rok za izdavanje pisma namjere. Odluku, kao što je natječajem predviđeno o dodjelu bespovratnih sredstava, možemo očekivati najkasnije do 30.6. Nakon odluke uslijedit će potpisivanje ugovora o kreditu sukladno onoj obvezi koju je poslovna banka preuzela kada je izdala obvezujuće pismo namjere. Nakon zaključenja ugovora o kreditu slijedi zaključenje ugovora o bespovratnim sredstvima, a onda opet ovaj dio vezano za avans može uslijediti ili nakon toga ili će uslijediti u nekoj kasnijoj fazi provedbe projekta. U svakom slučaju, prije nego što uopće možete primiti avans, trebalo bi ishoditi bankovno jamstvo. Dakle, ovo su nekakve osnovne informacije, da ne trošimo previše vremena, ne idemo u detalje, svaka poslovna banka ima neku svoju politiku, u suštini sve je to u ovom dijelu usklađeno i skoordinirano preko odbora koji postoji pri HUB-u, a vas onda molimo za nekakve detalje i daljnji dogovor da se obratite ili svojim nadležnim referentima ili osobama koje pokrivaju pojedini EU desk u pojedinoj banci. Hvala vam lijepa.